Šest ekipa iz tri države natjecalo se ove godine na međunarodnom uskrsnom u 14. košarkaškom turniru u Kiseljaku. U tri dana natjecali su se CDVita iz Zagreba, Budućnost, Voli iz Podgorice, Budućnost iz Bijeljine, Zrinski iz Mostara, Bosna i Sarajeva i domaćini košarkaški klub Kiseljak. Turnir je počeo još u petak 24. U prvoj utakmici Budućnost iz Bijeljine bila je bolja od istoimene ekipe iz Podgorice, a domaćini su izgubili od zagrebačke CDVite. Naša uskrsna priča koja je počela prije tri godine ide dalje. Po snazi najjači dosta turnir CDVita broj 1 u Hrvatskoj, Budućnost iz Podgorice, isto institucija, super po snazi, odličan turnir. Sve ide super, nema šta, naši momci su sinoć, vidjeli ste, bili ste na utakmici, odigrali protiv CDVite, odlični utakmicu, izgubili, možda i prevelik zalogaj za nas i da smo ih dobili, ali mi smo generalno smo zadovoljni sa njima i sa organizacijom, sa svim, sve su. Dobili smo sad dvije utakmice, idemo u finale, sutra igramo protiv Budućnosti iz Bijeljine. Da. Ja mislim da sam ja tebe sinoć gledala. Koliko si dao trica na ovoj? Prošlo sam šest trica. Odlično. Koliko si ti već ugobaviš košarku? Od svoje pete godine. Sad smo ušli u finale, pa onda to je dobro. Inače mi se sviđa kako je organizirano sve. Ja sam zadovoljan. Imali smo neki cilj da uđemo u finale, a izgubili smo od CDVite. Sad igramo protiv Zrinskog, ako dobijemo Zrinski, igramo za treće mjesto. Ja znam da će biti dobra utakmica, da ćemo se svi zabaviti i da će biti fair i korektna igra. Zahvaljujući dobre organizacije i jakim timovima, utakmice su bile dobro posjećene. Turnir je uz riječi dobrodošlice otvorio načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak, a nastupile su i članice plesnog kluba Let's Dance Forever iz Kiseljaka. Sve je odlično, turnir je na odličnom nivou, mi smo ekipa Budućnosti iz Bijeljine, podigali smo dvije utakmice, ušli smo u finale. Zahvaljujemo se domaćinu na gostoprimstvu i na organizaciji turnira koji je na odličnom nivou. To su predpioniri 2004. godište, imamo i par igrača 2005. godište, to je ta selekcija predpionira. Prvi put Kiseljaku, da. Nadam se, ako nas pozovu, ponovo ćemo dođe, osjećamo se prelijepo. Sjajan je turnir, mi smo prvo dobili Budućnost iz Podgorice, 6 razlike, vodili smo čitavu utakmicu, pa smo sutradan igrali protiv Bosne i Bosnu smo dobili, sada smo u finalu sa KK CDVitom iz Zagreba. Došli smo iz Podgorice na poziv domaćina, zahvalili smo im se na lijepom dočeku i lijepoj organizaciji. Nadam se da ćemo biti tradicionalni učesnici od ove godine, djeca su zadovoljna, mi smo zadovoljni. Sve je u svemu super. Dobro smo igrali ovaj meč sada, ali moglo je mnogo bolje prvi meč. Pozvani smo prvi put ove godine na ovaj međunarodni turnir koji se održava već, mislim, dugi niz godina. Organizacija je stvarno odlična, zadovoljni smo. Hrana, prijem, domaćini, suđenje, stvarno sve na vrhunskom nivou. Turnir je odlično organizovan, bili smo isto i pozvani prošle godine. Žao nam je što nismo mogli osvojiti ove pobijeti oba dvije utakmice i ne možemo se ni boriti za treće ni za prvo mjesto i za drugo. Može bit će bolje vjerovatno iduće godine ako nastavi se ovaj turnir. Finalne utakmice igrane su u nedjelju. Nakon što su u subotu pobijedili ekipu Zrinskog, domaćini su s podgoričkim klubom igrali utakmicu za treće mjesto. Gosti su bili bolji. U finalu su se sastali zagrebačka CDVita i Budućnost iz Bijeljine, koja je pobijedila rezultatom 54-71. Najboljim igračem turnira proglašen je Velibor Milovanović iz Bijeljine. Pet najbolji su Milovanović i Jeftić iz Bijeljine, Zemljić i Vušak iz CDVite te Šarenović iz Podgorice. Pokale najboljim momčadima uručuje glavni tajnik Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine Dubravko Barbarić. Organizatori su zadovoljni i najavljuju nastavak tradicije započete prije tri godine. Hoćemo biti još turnira. Naravno, dok god klub je tu iduće godine isto idemo. Mislim da je ovo zadnji put ovoj generaciji da radimo. Iduće godine ćemo ići sa 2007. 2008. Isto jako potentna generacija, možda čak i bolja od ove šira u smislu gdje imamo više djece, bit ćemo širi, imat ćemo više igrača. Košarkaški klub Kiseljak ulaže u mlade snage i natječu se u Ligi mladih kantona Središnja Bosna. Bazirali smo se na rad sa mladim, sa djecom u Srednjobosanski kanton Liga. Igramo tu, igramo sa predpionirima i pionirima.
solidno ovi. Ova generacija ne zna za poraz, oni su to već davno prerasli. Imamo ovu malu dječicu 2006. isto fino kopiraju, dobro igraju. Jednostavno bazirali smo se na rad s mladima, seniori, čekamo neki pogodan trenutak. Već imamo, ne znam, neke djece koji čekaju tu, čekamo pogodan trenutak da se uključimo i u seniorsku. Treba da stoji neki plan. Tako, u budućnosti, apsolutno. Cilj je samo da imamo svoj i svog bazena, da crpimo djecu, ne da dovodimo sa strane, da to bude 90% djece iz Kiseljaka, ok, jedan sa strane, dva, ali da okosnica bude iz Kiseljaka. Iz uprave pozivaju druge dječake da im se pridruže.